Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je danas da su Srbi izložene velikoj nepravde zato što za genocidni narod hoće da ih poglase Njemačka i Ruanda, koje su najveći počinioci genocida u istoriji. Podsjetivši da su Njemačka i Ruanda predlagače rezolucije o srebrenici čije se usvajanje priprema u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, Dačić je ukazao da je Njemačka odgovorna za 10 miliona žrtava u drugom svjetskom ratu, dok je u Ruandi za nekoliko mjeseci ubijeno više od milion ljudi. Rezoluciju podržava i Turska za koju Jermenija je tvrdi da je izvršila genocid nad njenim narodom i ubila milion i po Jermena. Ko sponzor rezolucije je Austrija, koja bi trebalo da se sjeti da je počinila genocid na Srbima u Prvom svjetskom ratu i da se prisjeti koliko je civila tada ubila, rekao je Dačić za televiziju Pink. On je upitao da li je pravedno istorijski tačno da srpski narod koji je bio žrtva genocida bude proglašen kao genocidan imajući u vidu ogromne žrtve koje je podnio u prvom i drugom svjetskom ratu, stradanje Srba u Jasenovcu i na drugim mjestima. Nigdje nima rezolucije o tome, a po rezolucijama koje se predlažu ispade da su huti u Ruandi i Srbi jedini narodi koji su vršili genocid. Oni predlažu rezoluciju jer znaju kako se to radi, ali nisu odgovarali za to što su radili. To je velika historijska nepravda, ali moramo da se borimo, rekao je Dačić. On je ukazao da je rezolucija o Srebrenici nelegalna iz dva razloga, a prvi je činjenica da je muslimanski predstavnik Zlatko Lagumđija kao predstavnik BiH u Sjedinjenim američkim državama pogurao rezoluciju bez odluke predsjedništva BiH, Drugi razlog je to što po povelji Ujedinjenih nacija u Generalnoj skupštini ne može da se raspravlja o bilo čemu što je tema Savjeta bezbjednosti. BiH je na dnevnom redu u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija jer se dva puta godišnje održavaju sjednica o njoj, a imate i mirovne misije i tzv. međunarodnog predstavnika u BiH, tako da je to apsolutno nelegalno, objasnio je Dačić. Prema njegovoj ocjeni, ta rezolucija ne treba da bude na dnevnom redu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i zbog toga što je prošlo 29 godina od događaja u Srebrenici, pa se postavlja pitanje što se baš sada donosi. Pored toga, rezolucija ima kontraproduktivno dejstvo, jer umjesto procesa pomirenja, jača razjedinjenje i uništavanje nečega što bi bio zajednički život u BiH, ukazao je Dačić.